Nalazimo se ispred Doma kulture u Bijeloj koji je prije par mjeseci vraćen na upravljanje mjesnoj zajednici čiji je predsjednik Nikola Samardžić. Nikola, niste gubili vrijeme i odmah ste krenuli u akciju čišćenja i sređivanja ovog objekta koji je nekada bio značajan za kulturni život mjesta. Pa da. Dom kulture u Bijeloj prije par mjeseci smo vratili na korištenje. U vlasništvu je mjesne zajednice Bijela, ali u nekom ranijem periodu je bio dat na korištenje Herceg Festu. Zadnjih par mjeseci čim smo vratili na korištenje, krenuli smo u čišćenje i sređivanje Doma kulture kako bi opet vratili sve ljude iz Bijele opet u centru nekadašnjem i kako bi Dom kulture opet zaživio. Iz samog objekta iznijete su velike količine otpada kao i inventara Doma kulture koji je u potpunosti propao. Tu je velika bila količina smeća, otpada koji se godinama tu ostavljao, tako da smo to sad, evo vidjeli ste sami, makli i očistili i planiramo da nastavimo narednih dana čišćenje ostalog dijela Doma kulture i da vidimo da počnemo sa sanacijom krova i sređivanjem prostorija u samom Domu kulture. Na poziv mjesne zajednice prostorije Doma kultura obišao je i direktor Agencije za izgradnju i razvoj Herceg Novog i izrazio razočarenje činjenicom da je jedan takav objekat godinama bio prepušten propadanju. Ovaj Dom kulture je samo jedan drastičan primjer nebrige, jer ovakav objekat bi poželio, da vam iskreno kažem, mnogo veći gradovi nego što je Herceg Novi, a mi ga imamo u Bijeloj i potpuno je znači devastiran. Ovo nekada moderno i prostrano zdanje izgrađeno je 1989. godine, ali za 30 godina nije doživjelo nikakvo ulaganje. Nesumnjivo je da kultura košta, ali i da se ovakav stepen nebrige ne može opravdati nedostatkom novca. Zato mi je zaista drago da je mjesna zajednica pokrenula tako nešto, jer ovakav objekat imati, a ne koristiti ga i još ga ostaviti potpuno, kažem, na slobodnom uticaju i prirode i svega ostaloga i nepogoda da propada, mislim, zaista je sramota. Najveću štetu na objektu uzrokovao je prodor vode kao i vlaga koja je zahvatila sve zidove i ugrozila postojeće instalacije. Što se tiče agencije, gdje god budemo mogli da pomognemo, pomoći ćemo, a svakako ćemo početi prvo sa elektroinstalacijama i da vidimo onda također za izolaciju krova i onoga što je bitno da se spriječe daljnje propadanje, a onda treba raditi jedan ozbiljan projekat sanacije od ozvučenja, grijanja i svega ostalo bi svako jedan objekat vratio u punu funkciju. U gotovo potpuno uništenom Domu kulture jedino je sala sa preko 500 sjedećih mjesta ostala u, može se reći, relativno upotrebnom stanju. Ostala je sala koja je očuvana, znači suvo je, u njoj nije došla voda, nije napravljen nikakvi problem, tako da ćemo taj dio srediti najlakše, ali ove ostale dijelove moramo srediti sve kako bi to bila jedna cjelina koju bi mogli koristiti. U Bijeloj se tradicionalno održavaju kulturni, muzički i zabavni programi te brojne fešte i bazari, a mjesto događaja uglavnom je bio plato ispred Doma kulture. Sad prvo što imamo manifestaciju bit će novogodišnja čarolija u kojoj stvarno i zaista baš dosta bude djece iz škole, iz vrtića, iz dječjeg doma. Biće dječica iz Hora Crkutići, kulturna mreža Bijela je tu i imamo folklor. To je prosto grehota da se ne pokaže i da narod ima barem svake subote kulturni događaj. Cilj nam je jedan, svi volimo naše mjesto, ja sam i kao mještanka ovdje. Da nisam pri udruženju Ruža vjetrova, ja mislim da bi se odazvalo dosta naših žena, jer smo mi kao mještanke i stalo nam je da napredujemo, da bude to dobro, jer stvarno ovakvi kompleks imati na obali mora, pritom i ovaj park naš koji stalno oplemenjujemo sa raznim biljem, grehota je ne iskoristiti. A iz mjesne zajednice poručuju da će izaći u susret svakoj inicijativi mještana. Kogod ima slobodnog vremena, neka dođe s nekom dobrom inicijativom, mi ćemo pomoći da zajedno odradimo, da sređujemo i Dom kulture i ostale krajeve Bijele.